Polazak komisije u logor je našo očišćen, pročišćen, stvarno radni logor i jedno od osnovnih lakrdija, ja mogu to ovdje smjelo da kažem, jeste priprema logoraša po profesiji glumaca, pjevača, svirača, da pripreme Tijardovićevu Florami. Mi smo bili dužni, svi logoraši, da prisustvujemo, a komisija je sjedila u foteljima prvim redom, iza nje ustaška vojska, iza njih lanac, i mi smo bili u udaljenosti kako koji 20, 30, 50 ili više metara od jedne provizorne bine koja je bila postavljena, na čemu su bili pjevači, glumci i ostali izvođači komada Tijardovića. Moram vam reći da sam prvi puta čuo to, taj komad.